Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Tu oko nas i danas se družimo s vama u zanimljive teme i zanimljive goste. Ostanite i pogledajte što smo vam to pripremili. U susret Uskrsu članovi Udruge umirovljenika grada Vinkovaca u svrhu provedbe i promidžbe projekta Aktivni u starosti na gradskom korzu građanima su dijelili kolače. Kako bi se skrenula pozornost ljudi diljem svijeta na važnost očuvanja vode, svake godine 22. ožujka obilježava se Svjetski dan voda, čija je ovogodišnja tema vrednovanje vode s porukom Cijenite vodu. To upravo čine ronioci svojim brojnim ekološkim akcijama, o čemu razgovaramo u današnjoj emisiji. Poštovani gledatelji, prva današnja tema su nam umirovljenici. Zadovoljstvo mi je predstaviti moje današnje goste. To je gospodin Ivan Colarić, predsjednik Udruge umirovljenika grada Vinkovaca i gospođa Sanela Čuljak, voditeljica projekta Aktivni u starosti. Dobro mi došli u Tu oko nas. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, možemo započeti odmah sa zanimljivom akcijom koju ste jučer imali. Dijelili ste kolače jučer u Vinkovcima. Možete li nam malo ispričati što se to događalo sve o akciji i dio projekta, dakle, Aktivni u starosti? Prije svega bih pozdravio sve naše umirovljenike sa područja grada Vinkovaca i naše županije. I ugodan dan želim i vama i krenit ćemo sa našim ovim što smo trebali doći. Gradska udruga umirovljenika prošla je na jednom natječaju gdje je prošla na jednom velikom projektu što smo odradili sa našom VIOM agencijom, što gospođa će vam kasnije malo više reći, gradonačelnikom i sa određenim institucijama koje su bile u provedbi tog programa. Mi smo prije nekoliko godina isto sudjelovali na određenim tim natječajima gdje smo u biti isto provodili, ali ovo je nešto puno veće, specifičnije, tako da tu imamo, kažem, i uposlene osobe i odgovorne osobe uz nas koje će provoditi taj projekt. Evo, onda možemo započeti s projektom. Dakle, možete li nam onda reći što je to projekt Aktivni u starosti? Kako je došlo do njega? Vi ste voditeljica projekta, ispričajte nam sve što projekt sadrži. Da, evo ovako. Projekt Aktivni u starosti, zapravo nositelj tog projekta je Gradska udruga umirovljenika grada Vinkovaca na čelu sa gospodinom Ivanom Colarićem. Partneri na projekti su nam grad Vinkovci, Vinkovački plivački klub i Mladež Vinkovaca XO. Projekt je vrijedan 1.025.236,60 kuna. Sufinanciranje 100%, odnosno 85% iz Europskog socijalnog fonda, a 15% iz proračuna Republike Hrvatske. Na projektu su zaposlene 3 osobe, ja kao voditeljica projekta, imamo kolegicu Valeriju kao koordinatoricu projektnih aktivnosti i Ivan Stažić ispred Udruge Mladeži Vinkovaca kao projektni asistent zapravo. Projektom će biti obuhvaćeno 250 umirovljenika kroz 656 aktivnosti koje, evo, mi smo već počeli provoditi zapravo koliko nam to epidemiološka situacija i dopušta, jel? Počeli smo sa programom dnevnih aktivnosti, odnosno programom dnevnih aktivnosti slobodnog vremena, gdje je to zamišljeno kao neki poludnevni boravak gdje nam umirovljenici dolaze u prostore udruge. U sklopu toga obnovili smo i kuhinju u prostoru udruge, gdje se umirovljenici druže, čitaju novine, gledaju televizor, evo i ovo pečenje kolača nam je zapravo išlo u tu dnevnu aktivnost, kao i podjela kolača. Osim tih dnevnih aktivnosti, planiramo sada krenuti 15.4. kažem i dalje napominjem, ukoliko nam epidemiološke mjere dopuste, sa bazenom, što imamo jako, jako puno zainteresiranih za to. To provodimo s našim partnerima, Vinkovačkim plivačkim klubom. Tu ćemo odraditi hidrogimnastiku, odnosno 80 aktivnosti hidrogimnastike i 80 aktivnosti rekreativnog plivanja, gdje ćemo također zaposliti 2 osobe na 4 mjeseca, a cijelo vrijeme uz naše umirovljenike koji budu sudjelovali na tome će biti spasioci ukoliko dođe do nekih nepredviđenih situacija.
Nisam rekla recimo da ovaj projekt je krenuo 5. listopada 2020. godine, traje 24 mjeseca, odnosno do 5. listopada 2022. godine i tu ćemo proći još jako puno aktivnosti. Uz to plivanje koje planiramo u 4. mjesecu krenuti, planiramo još krenuti sa gastroradionicama, što je isto jako zanimljivo. To ćemo dio raditi u udruzi, dio će gospodin Colareć još objasniti što ćemo i kako ćemo, gdje ćemo ići. Nakon tih gastroradionica koje će trajati 2 mjeseca, ćemo održati gastro show, vjerojatno negdje na otvorenom, kako bismo predstavili zapravo što su, ne znam kako bih to navela, što su umirovljenici naučili. Ja vjerujem da oni jako već puno znaju raditi autohtona slavonska jela, ali evo bit ćemo, angažirat ćemo stručnjaka, odnosno kuharicu koja će i naše umirovljenike još malo podučiti tim nekim autohtonim slavonskim jelima. Nakon tih gastroradionica planiramo radionice rukotvorina, također će se odrađivati 2 mjeseca, također će i tu biti stručnjak sa likovne akademije uključen u to. Nakon toga likovne radionice, isto stručnjak sa likovne akademije. Imat ćemo plesne radionice, radionice digitalne pismenosti, gdje ćemo u suradnji s našim partnerima Mladeži Vinkovaca to odraditi. Također stručnjak koji je završio informatiku i nešto, ali s obzirom da našim umirovljenicima treba malo i pomoć pri tim radionicama digitalne pismenosti, tu će nam se uključiti 5 volontera iz Udruge Mladeži koji će njih malo usmjeravati dok im predavač bude govorio što trebaju raditi. I na kraju, ne manje bitno, to je isto jedan jako važan korak u ovom projektu, potez koji je evo gospodin Colareć zaslužen za to, imat ćemo obuku i socijalizaciju pasa gdje ćemo ispred Udruge umirovljenika iz azila, znači udomiti 6 pasa, a Mladež Vinkovaca također 6 pasa. Evo, to je onako ukratko nešto što će obuhvatiti ovaj projekt. Što obuhvaća projekt. Evo, zanimljivo, dakle, krenuli ste sa podjelom kolača. Malo nam ispričite našim gledateljima kako je to izgledalo, kako je proteklo pripremanje kolača. Da, vidite, to je jedna sitnica u ovom dijelu našeg projekta gdje smo željeli naše građane na neki način malo eto čisto potaknut da se priključe našim aktivnostima i gdje smo nekoliko dana naše te bake i to radili su stare autohtone kolače i normalno tu je uključeno još nekoliko udruga bilo. U biti nositelj projekta smo mi, ali mi smo željeli ipak uključiti određeni dio iz Hrvatske žene, iz Udruge umirovljenika unutarnjih poslova Vukovarsko-srijemske županije, koje sam isto ja predsjednik, koje isto želim da obuhvatim sa puno ovih aktivnosti što radimo, sa kinološkom udrugom, jer već 30 godina, 40 sam u tom i to mi je u stvari prva ljubav. I gdje u biti tu na neki način, kažem, krenuli smo s tim kolačima, to je prva aktivnost sad koja je bila vezana za taj dio našeg projekta. Međutim, sad tek slijede prave aktivnosti ako nam ove nove epidemiološke mjere dozvole. Znate. Sad to ćemo čuti sutra, prek sutra, vjerovatno. I sad teško nam je uopće na neki način bilo šta reći i bilo koga pozivati dok ne vidimo način na koji možemo raditi. Jer Gradska udruga umirovljenika grada Vinkovaca radi na tim projektima i mi osim ovog projekta provodimo projekte naše udruge koji su u biti na neki način malo i slični, ali su jednostavniji. Jer oni se svode na određena druženja, određene aktivnosti u prirodi, određena gastronomska natjecanja, onda natjecanja u šahu, u kartanju, jer tamo je svaki dan određen broj osoba bio, nema veze sad iz koje udruge, jer u biti mi smo naš projekat napravili bili za 3. životnu dob, Gradska udruga umirovljenika prije ovog projekta. Međutim, sad je to isključivo za umirovljenike, nema više osoba 3. životne dobi. I s tim pozivam sve udruge, pozivam sve zainteresirane. Ovo je neovisno sad o članstvu. Mi evo 2 godine ne naplaćujemo članarine, ali svejedno kroz udrugu je prošlo 500, 600, 700 osoba, razumijete, bez obzira jesu umirovljenici, jesu platili članarinu i na koji način uopće dolaze tamo. U sklopu tih naših aktivnosti održavamo, nedjeljom smo održavali plesne večeri, što je bilo vrlo interesantno, gdje nam dolaze isto jako puno prijatelja iz susjednih udruga, iz mjesta oko nas, iz sela i to, jer u biti u gradu se dešavaju neke stvari samo kod nas u Gradskoj udruzi umirovljenika. Grad Vinkovci ima oko 9000 umirovljenika,
što je malte ne četvrtina od čak i više od cjelokupnog broja umirovljenika Županije Vukovarsko-Srijemske. Županija broji 42.000, 42.500 po zadnjim statistikama. Međutim, upravo to i je razlog što gradska udruga ima svoje aktivnosti i ima dovoljno ljudi, čak i malo imamo prostora na neki način da sve prihvatimo. I onda tu jednostavno isto koji sad vezano za ovaj projekt, gdje molimo ljude da se priključe, kažem, samo ćemo vidjeti na koji način će se odvijati sve to dalje, s tim da ćemo imati dvije kontakt osobe gdje će se morati prijaviti i upisati i normalno potvrditi da su umirovljenici uz kopiju osobne iskaznice i uz kopiju odreska ili rješenja, da bilo na koji način mi moramo uzvariti Zavodu za tu javnu nakladu dostaviti sve to da vide da se radi isključivo sa umirovljenicima. I tako kažem, na ovaj način želio bih pozvati sve, bez obzira na članstvo, mogu biti članovi u bilo kojoj udruzi, jer na području grada djeluje dosta udruga umirovljenika, čak i neke sa sličnim imenom, što u biti ne znam iz kojeg su razloga to napravili, ali eto, nema veze. I kažem, pozivam ih da na neki način budu prisutni i da budu ti koji će sa svima nama odraditi ovo, jer to je upravo za njih namijenjeno. Dakle, to je baš za umirovljenike, mnogo je i novih umirovljenika, dakle, koji se tek suočavaju s tim da završavaju svoj radni vijek i da kreću u mirovinu i nakon nekog vremena što se odmore, predahnu, teško je nastaviti dalje, ne znaju što bi sa sobom, fale im neke aktivnosti. Dakle, ovo je izvrstan način da se uključe, da ostanu i dalje uključeni u lokalnu zajednicu. Pa na neki način to je i bio cilj ovog našeg projekta, gdje smo mi željeli i normalno to ne bi mogli bez suradnje sa gradom i županijom. I imamo dugogodišnju suradnju i jedini, razumijete, koji imaju neka razumijevanja su oni, jer od članarina ne možete ništa imati, preveliki su troškovi što se tiče samog održavanja prostora, svega šta kako. I ovo nisu sredstva koja su dostatna, ali eto, uz pomoć drugih isto nekih donacija sitnih od nedobro, ne smijem ni imenovati, jer su mi rekli da ne žele da se imenuju, razumijete, koji pomognu u provođenju svega toga. Tako da u biti mislim da je ovo jedna dobra akcija i mislim da će ovo dati dobre rezultate. Samo teško je u ovoj situaciji ljude dovući tamo. To sam htjela pitati, da. Kako se mogu javiti, dakle, umirovljenici vama, gdje vas mogu kontaktirati? Pa evo ovako, mogu nas pronaći koliko su digitalno pismeni na Facebooku, iako je dosta imamo lajkova na Facebooku. Na Facebooku na stranici Aktivni u starosti imamo svoju web stranicu www.aktivniustarosti.com, putem maila aktivniustarosti@gmail.com i osobno u prostore udruge od 10 do 12 sati radnim danom kolegici i na brojeve telefona moj i od kolegice koje ćemo, mogu ja sada obznaniti te brojeve, moje recimo 095-902-8206, meni se uvijek mogu javiti baš zato što je ograničen broj i mi moramo znati koliko će nam taj dan doći umirovljenika. Imamo raspored dnevnih aktivnosti, odnosno svakog petka objavimo taj raspored dnevnih aktivnosti i za ono što su zainteresirani mogu se prijaviti. Važno nam je da se prijave, da se pridržavamo broja gdje smo i mi tu ograničeni, iako evo gospodin Colarić je rekao, problem je, ljudi se boje, osobito zato što je to treća životna dob, najosjetljivija skupina ljudi, pa evo i mi nekako uspijevamo, hvala Bogu, održati te radionice, ali evo, nadamo se da će nam se ta situacija malo stabilizirati, da ćemo svi uživati u projektu, jer projekt je stvarno dobar, cilj tog projekta je poboljšanje kvalitete života umirovljenika i njihovu socijalnu uključenost u društvo. Ja sam imala evo priliku sudjelovati na nekoliko njihovih privatnih druženja, ja vidim da oni jako uživaju, oni vole tamo dolaziti, njima je tamo stvarno divno. Tako da se nadam evo da ćemo uspjeti ostvariti
sve ono što smo i postavili. Spomenuli ste da je ograničen broj, koji je broj, dakle, i do kada se mogu oni javiti, ukoliko je, spomenuli ste da objavljujete svaki petak. Da. Dakle, kako, znači, koliko ranije oni moraju se javiti i mogu saznati? Dan, dva ranije bi bilo dobro da se jave, do 25 osoba mi možemo primiti prema uputama nacionalnog stožera. Kažem, najbolje bi bilo da dođu u udrugu od 10 do 12 sati, adresa udruge je Trg Josipa Runjanina 11 i tamo će im kolegica koja je zadužena za projektne aktivnosti više objasniti i oni mogu sami zapravo dati prijedlog što je njima zanimljivo, što bismo mi mogli još uklopiti u te naše dnevne aktivnosti, jer mi ćemo sve ukupno kroz ove dvije godine proći 656 aktivnosti. Tako da ja vjerujem od svih tih velikog broja umirovljenika koje imamo da će ih se sigurno, nešto će ih sigurno zanimati, tako da evo, svi su dobro došli, slobodno se mogu javiti. Jedino ono što je nama jako bitno je kopija osobne iskaznice, rješenje o mirovini ili izvod iz banke. Naravno, ja znam da je to jako osjetljiva tema i slobodno mogu prekrižiti iznos mirovine. Dakle, da se ne vidi broj. Da, mi nećemo to gledati. Nama je samo bitno da... Da ih ne bude sramota koliko imaju. Da, bilo je poziva. Sramota me je predati. Ne mora ih ništa biti sramota. Slobodno neka to prekriže. Nama je samo bitno rješenje to, odnosno izvoda. Mi vidimo da su oni umirovljenici, jer evo, ovaj projekt je sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda i dobiven je na temelju toga da se umirovljenici uključe u te aktivnosti. Evo, koje su onda aktivnosti najčešće i najviše, koje aktivnosti vole umirovljenici? Što je naši umirovljenici ovdje, dakle, grad Vinkovci i koji gravitiraju, s čime se oni najčešće bave? Ovdje ovako, mi što smo imali naše ove poludnevne aktivnosti i pojedine radionice prije ovog projekta, zasnivali su se na druženju, čitanju štampe, kartanju, igranju šaha, to većinom u prijepodnevnim satima. U poslijepodnevnim satima znala se doći pogledati neka utakmica, jer imamo tamo pristup svim programima i jednostavno to smo na neki način oformili da ljudi mogu doći, kažem, pogledati taj sport koji nemaju svi uvjeti kod kuće da to rade. Imamo kut Vinkovačka ravnica koji smo osnovali i smjestili u prostor udruge. Gospođa Janja Valentak vodi taj dio kuda. Tu smo primili jedan dio članova iz kudova, ovi koji odlaze, dolaze, šta, kako. I u biti to se sad sve maltene stavilo u jedno status quo stanje, razumijete, jer ne znamo i ne možemo da se družimo, ne možemo uopće da dovedemo nove članove, isto ko za Vinkovačke jeseni ne možeš nastupiti, onda ljudi nemaju ni nekih u biti velikih ambicija. Međutim, mi imamo dovoljan broj tu članova i ti ljudi dolaze i na te plesne večeri i uključili su se u kut, baš ti koji dolaze na plesne večeri, koji i nisu previše zainteresirani. I tu ćemo sad isto u sklopu ovih aktivnosti baš uposliti i imat ćemo sredstava da možemo osmisliti jedan dio gdje ćemo organizirati plesne tečajeve vezano za ove naše slavonske autotone plesove, za ove naše stare tradicionalne plesove sa područja naše županije. Tako da mislim ima interesantnih stvari, s tim što još možda bi osvrnio se na jedan dio kinologije, gdje u biti što se tiče samih tih udomljavanja pasa. Ovi naši stariji ljudi koji ostaju sami, žele nekog kućnog ljubimca, odu udomiti psa, a u biti ne znaju sa kojim se problemima susreću. Jer čim si došao udomiti psa, ti moraš svjestan biti da ti moraš voditi brigu o njemu za cijeli njegov život, cijeli vijek. Ne pustiti ga sutra na ulicu. Vi dobijete obilježenog psa koji će u biti biti vaš dokle bude on živio. Znači, nema puštanja na ulicu, vođenje brige o njemu, nema lanaca, strogo, razumijete, imaju uvjeti na koji način psi smiju se voditi u šetnju. Znači, kod nas je propisano to zaštitnom korpom i povodcem bez obzira na veličinu i težinu psa. Iako to ljudi kaže, mali je, neće ovo ono šta kako. Mislim, nema to, to je zakon tako propisao i to je. I mislim da je najbitnije tim ljudima koji udomljavaju te pse, treba dati možda tog psa na raspolaganje 2, 3, 5 dana, da li vidi da li on može vladati s tim.
Jer jednostavno, stariji ljudi, oni to žele. Međutim, ode na tržnicu, ne može ga povesti, sruši ga negdje ili ostavi u stanu, pojede namještaj i sav, razumijete to, i on bi ga sutra vratio, ali nema više te mogućnosti. Ili mora plaćati smještaj u azilu za njega, ili naći ko će ga udomiti. Tako da, u biti, tu smo osmislili, jer inače ja sam i kinološki sudac međunarodni, i voditelj sam tih tečajeva bio i što šta sam radio. Međutim, ovdje ćemo naći jednu osobu. Koliko je drugu, važna upravo ta edukacija? Vidite ovako, to je u biti najvažnija stvar u svem tom, razumijete. Da ljudi znaju sa čim se susreću, na koji način se susreću i šta će imati u budućnosti. Jer imati kućnog ljubimca psa, to je kao da imate dijete sa poteškoćama u razvoju kod kuće. To ljudi nisu svjesni. Sve to je krasno, šta, kako, ovo, ono. Međutim, to je obaveza koja iziskuje i vrijeme i trud i pogotovo za prihvat tih pasa, razumijete, iz azila ili iz nekih skloništa, jer su to psi već stariji koji su navikli se ponašati kako se ponašaju i tu na neki način treba pristupiti i tim osobama pokazati na koji način vlada s tim psima i educirati o svem ostalom, o bolestima, o načinu držanja. Na koji način onda to učiniti, na koji način ćete to učiniti? Dakle, ovo bi se onda moglo nazvati ovih prvih 6 pasa kao nekakva proba. To će dakle biti po prvi puta da će umirovljenici preko vaše udruge udomljavati se. Gledajte, sad ove edukacije i obuke nemaju veze sa udomljavanjem. Jer mi ćemo, čim nam normalno epidemiološke mjere dozvole, razumijete, sazvati određene sastanke, skupove, prezentacije, gdje ćemo prezentirati rad sa psima, razumijete, gdje ćemo ih educirati na tim našim, kako bih rekao, skupovima. I tu može doći kogod želi, samo kažem, sad moće dolaziti u broju u koje mogu. I bez obzira, kažem, na udomljavanje, oni koji se žele zainteresirati za taj dio mogu doći. I čut sve. Iako sam ja već na neki način pokušao i sa gradonačelnikom i tamo sam u vijeću, razumijete i to, ukazati na te probleme, razumijete, i da trebamo napraviti jednu kontakt emisiju, jer imamo i neke stožere po gradu, ali ti stožeri isto funkcioniraju, kako im kažu veterinari ili ovi ili oni, mislim, nemaju baš neka saznanja što se tiče baš ovih stvari vezano za starije osobe, za edukacije o psima, za udomljavanje pasa i to. Tako da, u biti, pse će udomiti oni koji budu željeli. Nema veze sad o pristupu i o predavanju, o sudjelovanju na tim drugim aktivnostima. Da bi se imalo psa, važno je biti aktivan, psa treba i prošetati. I na to je mislili, i na to ste mislili kada ste radili ovaj projekt. Dakle, brojne su tu aktivnosti kao što je akva gimnastika i ples, pa sve su to aktivnosti koje nas održavaju, dakle, tjelesno aktivnima. Vjerujem da ste se i tim malo vodili, a i mladi sudjeluju u cijeloj priči. Da, to je jako bitno napomenuti da mi imamo te partnere, mladi s nama sudjeluju u tom svemu. Evo, i mi smo sada i čekali malo ljepše vrijeme da možemo izaći iz naših prostorija i mislimo da će nam se možda tu malo i više umirovljenici pridružiti. Planiramo sada s lijepim vremenom krenuti i nekakva druženja u prirodi, što bi isto spadalo u te naše dnevne aktivnosti. Evo, kao što je bila i ova jučer, recimo ta podjela kolača gdje smo jako, jako zadovoljni, gdje sam jako zahvalna ja osobno članicama udruge. Stvarno je to sve lijepo bilo odrađeno. Građani su bili jako iznenađeni, osobito time što smo mi to besplatno dijelili, jer su svi ostali u šoku. Kao i svi mi, kad nas neko vuče za rukav, dođite, neću ništa kupiti. I onda kad kažemo besplatno, što stvarno besplatno, tako da evo. Nadamo se da ćemo nastaviti u tom smjeru i da ćemo svi biti zadovoljni, i mi, i korisnici, a i građani koji će evo probati naše proizvode, naše jela koja ćemo raditi i družiti se s nama. Evo, ja vam želim uspjeh s vašim projektom i naravno pozovimo naše umirovljenike da vam se pridruže i hvala vam lijepa što ste bili moji današnji gosti. Hvala vam. Hvala vam. Jedino možda još da kažemo da sad u pripremi su materijali za vidljivost projekta koji će biti dostupni. Isto bit će plakati, bit će leci, bit će, razumijete, gdje će se moći prijaviti, na koji način će se prijaviti i da mogu svi sudjelovati u svem tom. Evo, ništa onda na umirovljenicima je da prate i da se jave i da sudjeluju u svim aktivnostima koje ste im pripremili. Još jednom hvala vam što ste bili hvala. Mi danas. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, a mi nastavljamo sa emisijom Tu oko nas.
Cilj ovog projekta bio je doprinijeti povećanju zapošljivosti najranjivijih skupina na tržištu rada Vukovarsko-srijemske županije kroz provedbu inovativnih lokalnih inicijativa za poticanje zapošljavanja usklađenih sa lokalnim potrebama i akcijskim planom provedbe strategije razvoja ljudskih potencijala Vukovarsko-srijemske županije. Projekt se trenutno nalazi u završnoj fazi. Projekt završao sa 26.3. ove godine, trajao je 2 godine, znači 24 mjeseca. Prošli smo znači 4 faze gdje smo radili samu pripremu i opremanje samih plastenika, edukaciju ciljane skupine, to su prvenstveno žene svih dobnih skupina koje su nezaposlene, zatim dugotrajno nezaposlene osobe starije od 29 godina i naravno mladi. Nabavljena je oprema za 3 plastenika, rolo, stolovi, police, sustav za navodnjavanje te ostali potrebni alati. Znači, nakon opremanja samoga plastenika iskoristili smo 3 od 8 kojih trenutno ima općina Gunja u svom vlasništvu za uzgoj začinskog bilja i ljekovitog bilja, povrća i cvijeća. U veljači prošle godine održane su edukacije o ekološkom uzgoju ovih vrsta u trajanju od 3 dana u Tovarniku, Otoku i Drenovcima. I Vjekoslav je prošao edukaciju nakon koje je uslijedio i praktični dio u kojemu je zasađeno više vrsta sjemena o kojemu su se brinuli sudionici u projektu. Mi smo u plastenicima bili u prosjeku oko 2 mjeseca do 3. Edukacija je bila po potrebi, malo nas je kočila hladnoća, ali smo se prilagođavali tome. Tako da na početku je bilo većinom edukacije, učilo je se šta, kako i gdje i poslije toga je bilo njega i održavanje bilja. U okviru programa Lokalnim potencijalom do novih mogućnosti zapošljavanja Weekend Duet kroz 10 tjedana održane su i motivacijske radionice za sudionike kojima su nositelji projekta željeli, kako ističu, omogućiti spoznaju o korištenju vlastitih mogućnosti, sposobnosti i talenata, te ih pripremiti na samostalan i timski rad i tako im poboljšati zapošljivost na tržištu. S tim ciljem su osnovana i 2 kluba za zapošljavanje na području Laga Srijem i Laga Šumanovci, u kojima su kroz 2 godine održavani više tjedni programi. Mi smo ispunjavali sve one aktivnosti koje su i propisane, koje jedan takav klub čini. Znači, pokušavali smo podići znanja vezano uz zapošljivost nezaposlenih osoba na našem području, tako i Lag Šumanovci na svom. Znači, tu smo radili i grupne i pojedinačne savjetovanja i rad sa korisnicima. Naravno, opet, to su manje skupine bile nego što je bilo na početku zamišljeno zbog cijele situacije sa koronom. Iz općine Gunja ističu da ih posebno raduje što će opremljeni plastenici u kojima se odvijao projekt ostati na upravljanje općini uz kontrolu i nadgledanje Laga, te u tome vide priliku za nova zapošljavanja. Mi smo već pripremili nekakve odluke da to prebacimo na svoje trgovačko društvo, dakle društvo koje je u 100% vlasništvu općine Gunja, i tu naravno mislimo da ćemo otvoriti prostor za zapošljavanje nekoliko osoba. Nositelj projekta Lokalnim potencijalom do novih mogućnosti zapošljavanja Weekend Duet vrijednog 830 tisuća kuna financiranih iz Europskog socijalnog fonda je lokalna grupa Šumanovci. Partneri na projektu su općina Vrbanja i Gunja, lokalna akcijska grupa Srijem, lokalna agencija za razvoj Vjeverica te Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured Vinkovci. Poštovani gledatelji, nastavljamo sa emisijom Tu oko nas i to nastavljamo sa temom Svjetskog dana voda koji se obilježava svake godine 22. ožujka, pa tako i ove godine. A oni koji čuvaju naše vode su svakako ronioci, zato mi je čast predstaviti vam moju današnju gošću. To je gospođa Ines Pavušin, ona je ronilac u Klubu podvodnih aktivnosti u Vukovaru. Dobar dan i dobro mi došli u Tu oko nas. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Evo, kao što sam spomenula, dakle, vi ste članica Kluba podvodnih aktivnosti Vukovar, svakakvih aktivnosti tu ima. Dakle, svime se bavite. Evo, možda za početak da krenemo s pričom, kako ste se vi odlučili postati uopće ronilac? Pa, u principu, prije nekih 20 godina sam shvatila da postoji puno većeg gušta u vodi, suncu i moru nego samog sunčanja i promatranja, druženja na plaži. I odlučila sam još kao student pokušati na neki drugi način zapravo doživjeti vodu i položila ispit za ronioca.
i to je bilo onako jako jedna dobra stvar. Koliko je teško položiti ispit za ronioca? Što sve treba? Što je sve potrebno? Pretpostavljam da je potrebna i dobra i psihička i fizička sprema. Po principu trebate biti zdravi prije svega, u smislu da niste nekakav teži kronični bolesnik. To je prvi osnovni uvjet, znači da nemate nekakva teža oboljenja koje vas sprječavaju u tim nekakvim radnjama pod vodom. A drugo je samo dobra volja. Da li je teško ili ne, u principu ja smatram da nije ništa teško. Ako to dovoljno želite, ljudi bez ruku voze avion, tako da mislim da je to vrlo jasno. Evo, možete li nam malo reći nešto o samom klubu? Dakle, zanimljivo je, bavite se raznim aktivnostima, između toga i ovim ekološkim akcijama, no brojne su to aktivnosti u klubu. Pa, Klub podmornih aktivnosti Vukovar postoji 2004. godine i danas broji 35 članova. Znači, kroz godine se zapravo članstvo povećavalo, ali u principu nešto malo ljudi dođe ovdje, ali sad u zadnjih par godina je zapravo to jedan sport koji je poprilično populariziran, prije svega zbog toga što je oprema pristupačnija, dakle nije toliko skupa, možemo si ju priuštiti onako kao individualci i na neki način se to približilo, možemo reći, svakome koji ne mora biti u nekoj turbo dobroj kondiciji da bi se to zapravo uživalo u samotnom sportu. Što se tiče Kluba podmornih aktivnosti Vukovar, sudjelujemo zapravo u mnogim aktivnostima. Što se tiče ekologije, koja je zapravo jedan od naših imperativa, sudjelovali smo u ekološkim akcijama diljem Hrvatske, čak i na rijeci Trebižat u Bosni i Hercegovini i dakle u našoj županiji na rijekama, znači prije svega Dunav, Vuka, Bosut, Banja, dakle gdje god se ukaže potreba da je nekakav vodotok, gdje postoji sumnja da je nekakav vodotok nažalost onečišćen. Obično u ovo doba s proljeća se organiziraju ekoakcije kako bi se taj otpad zapravo izvukao van. Zapravo se radi najčešće o nekakvim, ono što je zapravo imperativ da se nekakva plastika, što je zapravo najopasnije da se to ukloni, ili nekakve recimo olupine automobila, štednjaci i tako, sve ono što to ljudi jako lijepo znaju pospremiti pod površinu vode, misleći da se to ne vidi. Evo, što ste sve pronalazili, dakle, u svim tim silnim akcijama? Vjerujem da ste na svašta nailazili. Pa, kod nas, u ovim nekakvim, možemo reći, kontinentalnim vodama, možete naći, dakle, neke stvari završe u vodi nenamjerno. Točno vidite da je, ne znam, recimo, vrlo česta velika količina guma, to je recimo negdje u predjelima gdje postoji nekak, gdje plovni put ili negdje gdje pristaju brodovi, pa se gume jednostavno otpadnu ili ti nekakvi štitnici za brodove. Bude odjeće, znači nekakvih gumenih čizama i tako dalje, a bude uistinu i doslovno smeća koje je zapravo najgore kad je razasuto. Tako da taj plastični otpad je u biti najgori i najopasniji ako to ljudi misle da se to zapravo ne događa. Ali koliko je na kontinentu, nažalost i na Jadranu, toga jako puno ima i akumulatora i stvari koje baš i nisu od turista. Tako da i mi nismo baš ljubazni prema svojim vodama. Tako da to sam htjela pitati, koliko su ljudi svjesni značaja te vode koja nas svugdje okružuje i koja nam je definitivno važna za život, obzirom na svo to silno smeće, vi ste, dakle, možete iz prve ruke vidjeti kako to izgleda. Pa gledajte, ovako sad može se činiti možda da pretjerujemo ili nešto, ali u principu stvori vam se jedan osjećaj i tuge i ljutnje. Jer je nevjerojatno da vam se dogodi da blizu, recimo, morske obale postoje ilegalna stovarišta smeća, nekakvi otpad, deponije koje vrlo često u nekakvim olujama, velikim kišama i tako dalje se saperu u vodu. I onda kad vidite u jednom prekrasnom okruženju vani,
pod vodom vidite ostatke nekakvih tetrapaka, jogurta, pašteta, dakle sve ono što u principu ne trune, jel tako? Da. I to znali smo doći na lokaciju gdje u principu ne možete, samo skupljate. Znači taj mulj se diže, u biti samo skupljate, uopće nemate potrebu ono tražiti smeće tu. Jel? To sam htjela pitati, koliko su mukotrpne takve akcije? Dakle, to treba izdržati. Kako to izgleda kad vi dođete na teren? Gledajte, u principu to se organizira, to je zapravo na cijela priča zaokružena i druženje, podizanje svijesti o ekologiji i tako dalje. Tako da, gledajte, taj dio posla se odradi i kasnije se mi kao ronioci družimo i izmjenjujemo iskustva. Nažalost, dakle, i kod nas neki možemo reći, ne bih rekla najčudniji ili najružniji otpad koji smo našli, nekih 9 vreća sa iznutricama od životinja. To je bilo prije par godina u fazi čišćenja rijeke Vuke. To je baš onak tužno. Dakle, to nije slučajno, to je baš namjerno i jako opasno vezano za zarazu. Dakle, rijeka Vuka je onako jedna nježna riječica koja baš 9 vreća nekog otpada, leševa, ne može slučajno progutati. Što je sa podvodnim životinjskim svijetom, dakle sa ribama, sa svim rakovima i svim ostalim? Dakle, vi također iz prve ruke i to možete posvjedočiti. Dakle, kakve su vode u našoj okolici? Vezano za onečišćenje, pa da li na svu sreću ili žalost, vidljivost u vodama, recimo naš Bosut, i nije baš nešto specijalno vidljiv, ali ne zato što je ono nečišćen, nego zbog toga što je to jednostavno tako kontinentalna rijeka, tako da poprilično tu pipate onako, kao u tamnoj komori, jel? Tako da, s tim da naravno da su nekakve obale, recimo naš Bosut u ovoj zoni, šetalište Dionizija Švagelja je pun u istinu svega i tu bude i klupa i stolica i svega što ekipa koja se druži vikendima zna slučajno ili namjerno otkotrljati u Bosu, tako da to sve u principu završi tu. Znači gdje ima ljudi, ima i smeća. Tako da, koliko našo... često su takve akcije, dakle koliko često ih vaš klub godišnje, recimo u prosjeku? Pa gledajte, sezona ekoloških akcija općenito u Hrvatskoj, dakle i kod nas i kod naših kolega u klubovima diljem Hrvatske, počinje sada, dakle možemo reći sa nekakvim ljubaznijim vremenom, jel tako? Tako da oni se u pravilu cijele godine i baš predsjednik kluba, gospodin Kamenjaš, vrlo često je imao akcije i usred zime, nekome potone čamac ili nešto, onda on kao sad će on to na brzinu, on zaroni ispod leda, to sve skupa riješi, malo se smrzo i tako da tako da se takve akcije neke koje su hitne se rješavaju odmah. Čišćenje otpada u biti se nekako odgađa za nekako sad ovo vrijeme, svibanj pa nadalje. I dakle, u srpnju svake godine i mi tradicionalno imamo ekološku akciju čišćenja. Da li dio rijeke Dunava, odnosno obale rijeke Dunava i znači podvodni dio uz samu rijeku Dunav, Vuka. I dakle, dio koji se zapravo, koji je suspektan na nekakvu količinu smeća. Onda imamo ekipu koja pomaže na obali i onda to sve skupa treba negdje pokupiti, odvesti, deponirati, tako da mi smo samo kako jedan dio karike. Kako to rješavate? Dakle, na koji način se to rješava? Pa dakle, vi izvadite van i onda... Dakle, ekipa koja zbrinjava otpad, dakle, gradske službe za čistoću, pokupe taj otpad koji se izvuče. Znači, svi, u istinu moram reći da su svi jako susretljivi i svima je zapravo cilj da se to napravi lijepo. Tako da, zaista ne mogu reći. Dakle, to je jedna lijepa ekipa koja zapravo sve to zajedno odradi. Ne možete ništa sami. Tako da, neko može imati ideje. Tako je, da je onda to lijepo. U zajednici je lakše. Evo, dakle, održavate i vježbe. Dakle, morate održavati kondiciju obzirom da je to podosta naporno boraviti ispod vode. Na koji način, da li održavate neke vježbe, kako to izgleda? Pa, gledajte, vezano za vježbe,
vježbe eventualnog spašavanja, napravi se nekakav možebitni scenarijo koji se naravno, nažalost, može dogoditi. Napravi se znači plan na koji način će se postupati, koji protokol napravi da sve to skupa, znači potraga ili vađenje nekakvog predmeta ili nešto, da se to napravi na način koji je siguran prije svega. Jer u biti nijedno spašavanje nema smisla ako još imate kolateralne žrtve u toj cijeloj priči. Tako da se vrlo se često, dakle, kada su te nekakve akcije, vježbe zapravo, onda tu sudjeluju i drugi sudionici, znači koji mogu biti uključeni u takvu nekakvu akciju spašavanja, druge službe. Tako. Ovo što spominjete, akciju spašavanja, dakle, vi ste i članica tima za spašavanje iz voda naše Vukovarsko-srijemske županije. Da. Na svu sreću, evo, nismo imali nekakvih intervencija u tom smislu, jer kad imate takvu intervenciju, onda znate da je nešto se loše dogodilo. Tako da, drago mi je, dakle, svi smo mi na raspolaganju i stojimo, dakle, spremni smo u svakom trenutku ako to zatreba. A nadamo se da neće trebati, ne zato što nam je teško, nego zato što to vrlo često znači da Neko nije dobro završio, tako da. Što se tiče, dakle, suradnje sa ostalim udrugama, imali suradnje, pomažu li vam akcije neke što se organiziraju, podizanje svijesti, ekologija? Pa gledajte, mi ronioci u pravilu imamo platformu, dakle, preko Hrvatskog ronilačkog saveza vi imate prijavljene ekološke akcije u cijeloj državi. Dakle, svi klubovi koji su članice Hrvatskog ronilačkog saveza prijave datume tih ekoloških akcija. I u pravilu vam dolaze gosti iz cijele države. Dakle, to je zapravo poanta nekakvog tog druženja i izmjenjivanja iskustva. Tako da vi zapravo imate jednu ronilačku obitelj koja je razasuta zapravo na jednom velikom području i u osnovi, što se kaže, ima nas svugdje i tako da vrlo rado se družimo i u principu to je ono što nam sad zapravo jako nedostajalo. A prošla COVID godina je bila s te strane tužna, ali sve je stalo. Dakle, nismo održavali ekološke akcije jer je to sve skupa bilo stopirano zbog poznate situacije sa pandemijom. Kako je to onda izgledalo sad za vrijeme COVID-a? Jeste li uspjeli ikako zaroniti? Da, ali u nekakvim manjim grupama. Dakle, nije bilo tih ekoakcija, ali gledajte, ekoakcija vam povlači jedan veliki broj ljudi. Znači, ljudi koji sudjeluju u akciji, ljudi koji morate poslije toga nahraniti, goste koji morate zbrinuti negdje na spavanje. A u principu u ovakvoj situaciji nitko ne može preuzeti odgovornost da se netko slučajno ne zarazi ili da ne bude nekakav loš ishod. Tako da, nažalost, evo, te ekoakcije su bile stopirane prošle godine, ali nadamo se da će u budućnosti skoro je to biti okončano. Evo, spomenuli ste druženje, da je to i izvrsno druženje. Koliko je važno, dakle, vjerovati, imati povjerenja u svog kolegu, dakle, s obzirom da je to opasna aktivnost? Možemo reći da je relativno opasna aktivnost ronjenje? Pa gledajte, ronjenje je opasan sport, jedan od opasnih sportova. Ono što je za ronjenje, dobro ste primijetili, važno, to je da u principu, u pravilu, nikad ne ronite sami. I u najmanje ronite se još jednim kolegom. Vi ste njegov partner, on je vaš i vi ste tu zapravo jedno za drugo u slučaju da nastane nekakav problem. Problemi su uvijek rješivi i jako je važno da imate povjerenje u kolegu koji roni s vama i jako je dobro kada se poznajete. Jer nekad uistinu samo, bez obzira što je to jedna neverbalna komunikacija, čim se pogledate, onako, već dobro znate što treba činiti i na koji način ćete postupati dalje. Koliko je važno ostati pribran u takvim situacijama? Vjerujem da je to najvažnije. Pa, dobro ste to rekli. Dakle, najvažnije je hladna glava i smireno. U osnovi smireno. Zapravo, jako dobar trening. Ako se tu naučite biti smireni, onda i na površini dok dišete bez regulatora,
je zgodno i lakše neke stvari rješavati. Što je s mladima? Koliko njih zanima ronjenje i na koji način ih privlačite? Kada se najranije može početi roniti? Pa svaka asocijacija ima nekakvu svoju, možemo reći, dobnu granicu koja je preporučljiva. Tako da u nekim asocijacijama već malu djecu od 8 godina možete polako uvoditi u svijet ronjenja. Znači, to su uistinu male dubine od par metara. Dakle, nešto što možemo reći vezano za dubinu na nivou nekakvog bazena. I u biti su djeca jako, to je njima ono predobro. I oni to strašno brzo svladavaju i u biti vi njih morate onako kočiti, jer da, jer su oni se ne boje ničega, fantastični su. Tako da kasnije, dakle, u asocijacijama nekima tek od 14 godina možete zapravo položiti za ronioca sa jednom zvjezdicom, dakle po asocijaciji CMAS, i dakle to je jedna početna kategorija gdje možete kao ronioc roniti do 10 metara u paru sa istom kategorijom, odnosno do 20 metara sa većom kategorijom. Ako broj metra kad ste... Pa se pravila moraju poštivati. Evo, ja vam želim još puno sati ronjenja i naravno uspjeh vama i vašem klubu i da imate puno podmlatka, što znači da će još mnogi poput vas čuvati dno naših rijeka, mora i ostalih voda. Hvala vam lijepo što ste bili moja današnja gošća. Hvala vam lijepo. Poštovani gledatelji, a mi smo došli do kraja još jedne emisije Tu oko nas. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke. Želim vam ugodan ostatak dana.